Dobio sam znači četiri zadatka koja su bila na testiranju, pa krenemo sa prvim zadatkom. Kaže, u ćeliji G1 zbrojite kolika je ukupna plaća osoba koje su srednje stručne spreme i imaju više od 30 godina. Pozicioniramo se u ćeliju G1, počnemo zbrajati ukupnu plaću i imamo plaća osoba koje su srednja stručna sprema i imaju više od 30 godina. Imamo više uvjeta. Kad bi imali samo jedan uvjet, to bi nam onda bila funkcija sum if. Pošto imamo više uvjeta, krenemo sa funkcijom sum ifs. Znači stavimo jednako i upišemo sum ifs. Prvi argument nam je sum range, iz kojeg raspona mi želimo zbrajati vrijednosti. Želimo zbrajati iz stupca neto plaća, pa označimo cjelokupni stupac neto plaća. Nakon toga stavljamo točka zarez kako bi ušli u sljedeći argument, to nam je kriterija range 1. U kojem rasponu, u kojem range-u mi želimo provjeravati naš prvi uvjet, a to nam je stručna sprema. Pa označimo stupac gdje nam je stručna sprema, stavimo točka zarez. A kriterij, koji uvjet hoćemo pronaći u ovom rasponu stručna sprema? Pa gdje su nam je srednja stručna sprema? Možemo ili stisnuti na ćeliju gdje nam piše SSS ili pod navodnim znakovima napišemo SSS. Mi ćemo u ovom slučaju kliknuti na ovu ćeliju. Točka zarez. Kriterija range 2, u kojem rasponu želimo provjeriti drugi uvjet, a to je da imaju više od 30 godina. Pa označimo stupac gdje nam je dob, točka zarez, a kriterij 2 nam je da imaju više od 30 godina. Pošto mi moramo sada staviti znak veći, obavezno bilo koji kriterij ako pišemo moramo ga staviti pod navodne znakove. Postavimo navodne znakove sa shift i 2, stavimo znak veći od 30. Zatvorimo navodne znakove i zatvaramo zagrade. Stisnemo Enter i dobimo da je ukupna njihova neto plaća 37,4. Super. Idemo na drugi zadatak. Kaže, u ćeliji G2, odmah se pozicioniramo u tu ćeliju, ispišite koliko osoba u firmi radi koje imaju više od 30 godina i plaću veću od 5000 kuna. Koja nam je funkcija za prebrojavanje? To nam je funkcija count. Ako imaju više od 30 godina, tada bi koristili funkciju COUNTIF, znači ako hoćemo prebrojati uz jedan uvjet, a pošto ovdje imamo i još plaću veću od 5000, imamo više uvjeta, to jest 2, pa koristimo funkciju COUNTIFS. Stavimo jednako COUNTIFS i otvorimo funkciju. Prvi argument nam je kriterija range 1, u kojem rasponu želimo provjeriti naš prvi uvjet, a to je da osobe imaju više od 30 godina. Pa označimo stupac gdje nam je dob. Nakon toga stavljamo točka zarez. Kriterija 1 nam je da tražimo vrijednosti koje su nam veće od 30. Opet stavimo navodne znakove, veće od 30 i zatvorimo navodne znakove sa shift 2. Sad smo riješili si prvi uvjet, a drugi uvjet nam je plaća veća od 5000. Stavimo točka zarez, kriterija range 2, označimo stupac gdje su nam neto plaće i opet nam je isti postupak. Točka zarez, kriterij 2, što želimo pretražiti u tom stupcu neto plaće? Vrijednosti koje su veće od 5000. Pa stavimo navodne znakove, znak veći od 5000, zatvorimo navodne znakove, zatvorimo zagradu i stisnemo. Imamo 10 osoba. Super. Treći zadatak nam kaže, kreirajte pivot tablicu gdje želimo u postocima vidjeti omjer neto plaće s obzirom na stručne spreme koje osobe posjeduju. Ok, hoćemo si kreirati pivot tablicu, označimo si cijelu tablicu sa CTRL-A, idemo na karticu Insert i stisnemo na pivot table. Otvara nam se dijaloški prozor, mi želimo si to u novome listu otvoriti, pa samo stisnemo OK. Unutar pivot tablice
Mi hoćemo po stručnoj spremi da nam se razvrsta, pa stručnu spremu stavimo dole u rows i možemo staviti recimo po imenu i prezimenu. Morate paziti, ako recimo ime i prezime stavimo iznad stručne spreme, onda vidimo kako će nam biti nepregledna tablica. Jako nam je bitno da ovo ime i prezime spustimo ispod stručne spreme. I sad smo mi odmah dobili za svaku stručnu spremu koja je tu osoba. I zanimaju nas neto plaće, uvijek vrijednosti stavljamo u values, pa stisnemo neto plaća i pozicioniramo u values. Sad kad smo si taj dio napravili, još moramo te neto plaće, kažu u zadatku, pretvoriti u postotke. Pa stisnemo na bilo koju ćeliju u stupcu sumog plaća neto, stisnemo desni klik miša i imamo ovdje opciju Show Values As. Prikaži vrijednost kao, stavimo da hoćemo dobiti postotak od ukupnog iznosa. Pa imamo ovdje opciju Percentage of Grand Total. Kliknemo i sad smo dobili točno u postocima koliko su njihove neto plaće. Ok, vratimo se nazad na sheet gdje su nam zadaci. U četvrtom zadatku nam kaže ispišite u stupcu E samo imena osoba i povucite funkciju za sve ostale reda. Znači imamo u stupcu A imena i prezimena, imamo ovdje samo imena. Mi hoćemo iz ovog imena i prezimena izvući samo ime. To radimo sa funkcijom left. Znači, ako hoćemo s lijeve strane uzimati određeni broj znakova, koristimo funkciju left. A ako želimo sa desne strane, to bi onda koristili funkciju right. Pa ajmo vidjeti. Stavimo jednako left. Prvi argument unutar funkcije left nam je tekst. Stisnemo na ćeliju A2, iz kojeg teksta želimo izvući određeni broj znakova, točka zarez. A drugi argument nam je num čas. Koliko znakova mi želimo s lijeve strane izvući? Sad nam je za prvu osobu jednostavno, jer možemo si prebrojati 4. Ali problem je za sva ostala imena. Pa mi želimo da se nama ispisuje do razmaka. Kako ćemo pronaći na kojoj poziciji nam se nalazi razmak? To radimo pomoću funkcije find. Pa unutar numChars stavljamo funkciju find. Prvi argument nam je find text. Što tražimo? Tražimo gdje nam se nalazi razmak. Pa pod navodne znakove napravimo razmak i zatvorimo navodne znakove. Uvijek find text vam mora biti napisan pod navodnicima, bez obzira što tražite. Nakon toga stisnemo točka zarez. Drugi argument nam je within text. U kojem tekstu mi želimo to pretraživati? Pa opet stisnemo na ćeliju A2, znači u Ivan Horvat, točka zarez, a startnu od kojeg znaka želimo krenuti pretraživati? Od prvoga. Zatvaramo zagradu od finda i zatvaramo zagradu od funkcije left. Stisnemo enter. Sad smo dobili ime samo Ivan. Desni donji kut, crni križić, dvostruki klik i nama su se odmah ispisala sva imena i za sve ostale redove.